Osjećaš li se kao da si zapela u vlastitom tijelu? Kaos misli, iscrpljenost tijela, promjene raspoloženja. Osjećaš se kao da nemaš kontrolu. Ponekad te preplavi bijes, ponekad tuga, a ponekad se jednostavno osjećaš prazno. Svaki dan izgleda kao borba. Hormoni, stres, životne okolnosti, sve se to isprepliće, a tebi se čini da si na rubu. Ali, jesi li znala da jedan mali korak može pokrenuti cijeli niz pozitivnih promjena? Taj korak je odluka. Dr. Eldon Chalmers u svojoj knjizi opisuje naš mozak kao da je ispunjen dugmićima. Svaka odluka koju donesete pritišće određeni dugmić. Uključuje ili isključuje određene procese u mozgu. Kad odlučiš da nešto promijeniš, to nije samo simboličan čin. To je biološki proces koji doslovno mijenja način na koji tvoj mozak funkcionira. Kako to funkcionira? U trenutku kad doneseš odluku, tvoj prefrontalni korteks, centar za logiku i kontrolu, u mozgu počinje raditi jače. Zamisli ga kao upravitelja tvog uma. Kad odlučiš, rećemo, neću više dopustiti da me ovo izbacuje iz ravnoteže. Ti pritisneš dugmić koji aktivira tvoj sustav kontrole. Taj sustav pomaže ti da se usmjeriš prema mirnijem i stabilnijem stanju. Ali, što se dogodi ako su ti dugmići već uključeni, znači s dugmićima koje smo već aktivirali, koje smo pritisnuli, uključili? Znaš onaj trenutak kad te frustracija preplavi, kad te hormoni povuku u tugu ili bijes. Znaš plakala bi i pucala u isto vrijeme. Ti osjećaji aktiviraju automatske reakcije u tvom mozgu. Možda želiš tada vikati, povući se negdje gdje te niko živ nikada više neće naći, udariti nešto ili nekoga ili jednostavno odustati od svega, ma dosta mi je svega, neka sve ide, da ne kažem gdje. Znači, ti su dugmići već pritisnuti, odnosno pokrenuti. Ali, evo gdje nastupa prava snaga odluke. Dakle, odluka može zaustaviti već formirane procese. Nije li to fantastično? Dr. Eldon objašnjava to ovako. Kad doneseš odluku, ti isključiš dugmiće koji su već aktivirani. Recimo da osjetiš navalo ljutnje i spremna si eksplodirati. Ali kad staneš sekundu, samo jednu sekundu, uzdahneš i kažeš sebi, ne, ovako neću reagirati. Odlučujem, smirit ću se. Tvoj mozak zaustavlja taj lanac reakcija. Kao da ste pritisnuli stop na daljinskom upravljaču. Znaš, kočnica za hitne slučajeve ili tako nešto. Znači, iste sekunde automatski, trenutačno zaustavlja već procese koji su već pokrenuti u tebi. Zašto? Jer tvoj mozak sluša tvoje odluke. Odluka nije samo misao. Ona šalje signal tvome mozgu. Signal koji kaže vrijeme je za promjenu. I ono što je nevjerojatno, svaka nova odluka gradi nove neuronske puteve. Znači svaki put
kad doneseš neku odluku, bilo kakvu odluku šta ćeš kuhati danas ili odluku šta ćeš obući danas, grade se novi neuronski putevi u tvom mozgu. Mozak je poput puta kroz šumu. Što češće prolaziš određenim stazama, istim stazama, one postaju sve jasnije i lakše za prolazak. Možeš reći, praktički mogu ih prijeći zatvorenih očiju koliko ih poznaje. Znači, svaki put kad odlučiš prekinuti stare negativne obrasce, ti doslovno zarastaš one puteve koji vam više ne služe, kojima više ne želiš ići. Znači, rećemo nekom stazom dugo vremena niko ne prolazi, ta staza zaraste i više se skoro i ne vidi. Isti takav slučaj je i sa putevima, odnosno sinapsama u našem mozgu. Obrasce koje dugo ne koristiš jednostavno zarastu i prestanu postojati. Da vidimo kako to izgleda u svakodnevnom životu. Recimo da osjećaš tjeskobu i frustrirana si. Tvoj mozak već ima spreman automatski odgovor. Možda ćeš početi vikati, možda ćeš se povući, možda posegnuti za nečim što te trenutačno umiruje, cigareta, mobitel, hrana, čokolada, što god. Ali ako staneš i kažeš sebi neću reagirati ovako, odlučujem drugačije, ti stvaraš trenutak promjene. Tada uključuješ dugmiće koji jačaju tvoju sposobnost kontrole i isključuješ one koji upravljaju tvojim starim navikama. Meni je ovo fantastično. Svaka odluka, čak i ona najmanja, mijenja tebe. Odlučiš popiti čašu vode umjesto još jednu šolju kave. Odlučiš prošetati kad osjetiš napetost. Odlučiš stati na trenutak kad osjetiš bijes. To su mali, ali ključni potezi koji s vremenom čine ogromnu razliku. Odluka te ne mora odmah dovesti do cilja, ali je uvijek prvi korak prema njemu. Kad se osjetiš kao da nemaš kontrolu, sjeti se ovoga. Jedna odluka je dovoljna da počne mijenjati stvari. Jedna jedina odluka. Ti imaš moć upravljati svojim dugmićima. Samo trebaš odlučiti. Međutim, ovo sve lijepo zvuči i sve je to lako u teoriji, međutim praksa uvijek šteka. I ovo nije tako lako kako se čini kad ja sad govorim. Znati da nešto trebamo i moći to učiniti je razlika kao između neba i zemlje. To što ja nešto znam ne znači da ja to i mogu. Zato se donošenje odluke trenira. Znaš kad te iznenada preplavi val vrućine, nemaš ti baš tada vremena razmišljati, niti imaš moć razmišljati u tom trenutku. Ali, ako uvježbaš svoj mozak da ima naviku donošenja odluke u milijunitom dijelu sekunde, onda ćeš to i moći. Ja, na primjer, volim uzeti usporedu s nogometašem koji svakodnevno trenira udarce loptom i kad izađe na teren u utakmicu, on ne razmišlja kako sad da udarim loptu, hoću ovako, onako, s ove, s one strane. On reagira sa naučenim obrascima koje je usvojio. To je moć treninga. Vjerojatno će sad netko reći, pa to nije isto. Nije istina.
i stoje. I on se nalazi u situaciji kad od svakog njegovog udarca ovisi pobjeda ili poraz. Gleda ga ogroman broj ljudi, na njemu je ogroman pritisak i nijedna situacija nije ista. Ali on je istreniran da reagira na podražaj, ne na situaciju. Znači, dobio je loptu i on reagira. Nije važno od koga ju je dobio, iz kog kuta, s koje udaljenosti itd. On reagira. Ista stvar je s valuzima. Ako ti svakodnevno prakticiraš vježbu, ona se upisuje u tvoj mozak, ona formira nove dugmiće koji će reagirati u tvojoj glavi na isti podražaj na drugačiji način. Potrebno je samo ponoviti ju dovoljan broj puta. Ovi dugmići će automatski reagirati na izvježban način, pa ćeš ti tako u trenucima kad te obuzimaju valunzi reagirati smirivanjem tijela i uma, čime zaustavljaš proces, smanjuješ stres i nervozu i ujedno treniraš koncentraciju. Evo nekoliko konkretnih vježbi za jačanje moći donošenja odluke, posebno usmjerenih na žene koje žele preuzeti kontrolu nad osjećajima poput valunga, stresa, nervoze, a temeljene su na principima koji se fokusiraju na čovjekovu duhovnu dimenziju i cjelovitost. Znači, ove vježbe radite kad ste u prilici ih raditi, tako da biste ih mogli primjenjivati kad niste u prilici, odnosno kad vam trebaju. Osvijesti svoj unutarnji prostor. Sjedni u miran kut, zatvori oči i stavi ruku na srce. Zamisli svoj unutarnji prostor kao mirno jezero. Osjeti svaki val stresa ili nervoze kako dolazi, ali ne reagiraš na njih. Pustiš da valovi samo prolaze kroz tebe, bez otpora. Reci sebi naglas: u meni postoji mir koji nadilazi svaki osjećaj valunga i nervoze. Pristupam tom miru sada. Ostani u tom osjećaju nekoliko minuta. Cilj je naučiti da tvoja duša ima moć promatranja osjećaja, odnosno da može promatrati osjećaje, ali ne poistovjećivati se s njima. Druga stvar, učenje ili treniranje, donošenje odluke na razini duha. Duh je iznad tijela i iznad psihe. Tvoja odluka dolazi iz duhovne razine, iz mjesta gdje se nalazi tvoja snaga, sloboda i jasnoća. Na papir napiši rečenicu: biram mir umjesto nervoze. Biram slobodu umjesto tereta emocija. Biram sebe. Zastani i reci to na glas, svjesno. Pokušaj osjetiti snagu tih riječi. Kad govoriš, slušaj sebe i te riječi pusti da nekako sjednu, da nekako legnu na tvoju dušu, u tvoje srce. I zamisli taj trenutak odluke kao simbolično pritiskanje dugmića u tvom mozgu. Reci sebi: ova odluka pokreće moj sustav unutarnje snage i zaustavlja obrasce koji mi ne služe. Ili možda ti imaš neku svoju rečenicu koja će tebi bolje sjesti. Uglavnom, ponavljaj ovu rečenicu nekoliko puta dnevno. Osobito u trenucima kad osjetiš valunge, stres ili nervozu. Treća vježba je osnaživanje kroz zahvalnost. Zahvalnost nas povezuje s izvorom života i potiče nas da se usredotočimo na ono što imamo i što jesmo. Kad smo zahvalni, naša moć donošenja odluke postaje jača
jer smo usmjereni na pozitivne aspekte života. Ujutro ili navečer napiši 3 stvari na kojima si zahvalna, čak i ako su to neke male, glupe, beznačajne stvari, nebitno. Zahvalna sam na tome što sam danas duboko disala, što sam uzela trenutak za sebe, što imam priliku nešto mijenjati, što sam napravila bilo šta. Nakon toga dodaj jednu odluku. Zahvalna sam što mogu birati. Danas biram mir i stabilnost. Ostavi se trenutak prije reakcije. Kad osjetiš da dolazi val nervoze ili stresa ili val vrućine, stani. Udahni polako i duboko 3 puta. Izgovaraj sebi. Ja nisam moje emocije, ja biram kako ću se osjećati. Zatim donesi odluku. Biram smirenost. Ovo je moj trenutak. Ponavljanjem ove vježbe učite mozak novom obrascu reagiranja. Stvaranje rituala za jačanje volje. Možemo raditi male svakodnevne rituale koji jačaju našu duhovnu volju. Ti rituali pomažu nam da odluke koje donosimo postanu dio naše svakodnevice. Na primjer, uvedite ritual da svako jutro kad ustaneš, probudiš se, sjedneš i kažeš sebi: danas biram mir, kontrolu i snagu. Na kraju dana, prije spavanja, napiši jednu stvar koju si taj dan napravila da podržiš odluku koju si donijela ujutro. Može to biti nešto jednostavno poput: kad sam osjetila nervozu, duboko sam udahnula i vratila se svom miru. Ovaj ritual vas podsjeća da ste vi odgovorni za svoje odluke i da ih možete svjesno prakticirati. Vizualizacija preobrazbe. Nemoj se bojati, nije ovo nikakva mantra ili što god. Ovo je jednostavno vježbanje situacije prije nego što se desilo. Zamisli trenutak kad te preplavi stres ili val vrućine. Vizualiziraj taj osjećaj kao crvene dugmiće u tvom mozgu. Zamisli kako svojim mislima isključuješ te dugmiće poput prekidača na radiju. Znači, stres, upreš dugmić, isključiš ga. Val vrućine, upreš dugmić, isključiš ga. Sve to gledaj onako u svojim mislima. Sad zamisli neko plavo svjetlo mira koje prekriva tvoj srce i tijelo. I osjeti kako mir prekriva, ispunjava svaki dio tebe. Znači kad isključiš dugmić, osjetiš mir. Dugmić stresa, mir. Dugmić valunga, mir. Nema vrućine, nema valunga, nema nervoze. Ovu vizualizaciju bi bilo dobro prakticirati svaki dan kako bi, kad se nađeš u tako jednoj stvarnoj situaciji, to isključivanje dugmića bilo automatski. Znači kada nemaš vremena niti si u prilici da bilo šta vizualiziraš ili bilo šta, nego to jednostavno ide po automatizmu. Znači, osjetiš stres, sjetiš se dugmića, isključiš ga, onako to dijeli sekunde i osjetiš mir. Izaberi jednu od ovih vježbi, prakticiraj svaki dan kad si u prilici, kako bi mogla, kad se nađeš u stvarnim takvim situacijama, reagirati na način na koji želiš reagirati. Znači, odluka da nećeš dopustiti emocijama poput stresa, nervoze ili valova vrućine da te kontroliraju počinje na duhovnoj razini.
Kroz ove vježbe učiš preuzeti kontrolu nad svojim mislima, emocijama i reakcijama. Nije lako, ali svaka svjesna odluka jača tvoju unutarnju snagu. Zapamti, ti nisi tvoje emocije. Ti si ona koja ih može oblikovati. Duh u vama je uvijek slobodan. Samo trebate slušati ga. Za kraj želim te ohrabriti da probaš jednu od današnjih vježbi i podijeliš svoje iskustvo sa mnom. Što ti tijelo danas poručuje? Piši mi u komentarima ili mi pošalji poruku, odnosno mail će biti u opisu videa. Tvoje priče su važne jer zajedno učimo i rastemo. U opisu videa nalazi se također još nekoliko stvari koje ti mogu koristiti, pa evo pogledaj, možda ti nešto bude interesantno. A ako ti se svidjela današnja epizoda, klikni subscribe kako bi bila u toku s novim temama koje će ti pomoći da pronađeš balans i snagu iznutra. Hvala vam što ste danas bile sa mnom i ne zaboravite, ovo je vaše vrijeme. Ljubim vas sve. Bye bye.